javnosti u svim poljima, nešto o čime ćemo se svakako baviti nakon izbora baš prioritetno. Značajni iskoraci, odnosno polja borbe na koja se mislimo, kojima se mislimo posvetiti su tri. Jedno se tiče zdravstvene zaštite žena u Hrvatskoj, drugo se tiče diskriminacije žena na tržištu rada u Hrvatskoj i treće se tiče zaštite žena od nasilja. Što se tiče zdravstvene zaštite žena, dakle, u Hrvatskoj trenutno primarna skrb za reproduktivno, takozvano žensko zdravlje, je ženama nedostupna. Dakle, mi imamo manjak ginekoloških timova i ne samo manjak, nego oni koji postoje eventualno, recimo u Zagrebu, su prepunjeni. I danas se djevojke i žene, kada bi htjele jednom godišnje obaviti svoj pregled, koji je nekakav minimum minimuma skrbi za reproduktivno zdravlje, kada bi jednom godišnje htjele napraviti papa test, ne mogu upisati kod ginekologa jer su svi puni i nema slobodnih mjesta. Dakle, žene i djevojke u Hrvatskoj mogu ili to raditi u okviru privatnog sektora, što znači da to moraju plaćati i to nije jeftino, ili to mogu zanemariti, pa nažalost živjeti sa posljedicama koje, kada se na taj način zanemaruje zdravlje, znamo kakve dolaze. Druga stvar, dakle, koja je prisutna, je pitanje dostupnosti, odnosno bolje rečeno nedostupnosti pobačaja. O tome već smo puno govorili, dakle imamo nekakvu pomahnitelu epidemiju priziva savjesti. Gotovo 60% kolegica i kolega iz područja ginekologije ima priziv savjesti, to se širi i na zdravstvene radnike koji rade u ginekološkim timovima i to dovodi do toga da u dijelovima zemlje cijelim nemamo uopće mogućnost da žene obave prekid trudnoće, a također u nekim bolnicama gdje on postoji na papiru, on zapravo nije stvaran. I žene ga obavljaju u neadekvatnim uvjetima, u nesigurnim uvjetima, o vlastitom trošku i u drugim državama.